Ljudi moji, braćo moja, ja mislim da je sad došlo vrijeme da vi sad svi prvo lajkujete ovaj video. Zašto, Impe, da ljudi lajkuju ovaj video? Zato što im se onda neće Herobrine stvoriti u svijetu i neće ih ubiti. Halo, znači, braćo moja, po naslovu videa, doduše ne znam kako će da bude naslov videa, uglavnom danas Impe i ja imamo zadatak da ubijemo Herobrina u Minecraftu. Znači, halo, obavezno lupte svi subscribe, upalite to zvonce, jer zašto da ne. Isto tako da odmah na početku kažem da je danas live na Trovu, znači link imate dole u deskripciji, tako da obavezno dođite. Uglavnom, Impe, brate moj, ajde objasni i mene i ljudima šta mi ovdje imamo. Pa kao što vidiš, majmune, imamo enchantovani netherite armor, tu ti sve govori. Znači, ljudi moji, braćo moja, znači ima da bude napeto i jezivo. E sad, pazi ovo, slušam ja. Otvori ovaj ovdje barrel, pa da vidiš možda još više ovaj, vidiš koje su enchantovane zlatne. Impe, čekaj da te pitam, ja sam gledao onaj tvoj video kad se ti, kad si ti ušao u njegov svijet, razumiješ, tačnije kad je on ušao u tvoj svijet. I jel to taj mod? Ne, ovo ti je nešto drugačije, onaj tamo je onako, ma onaj tamo babebca neće ništa, on te samo plaši, ali ovaj ovdje buraz, ovaj hoće da te baš ono rokne, znaš. Bogati, ljudi moji, znači ne znam šta da kažem, da ja odmah uzmam armor, a? Da je odmah armor uzmam. Odmah ništa ne gledaj, odmah uzmaj armor i stavljaj na sebe. Vidme, jesam se spremio, buraz moj, e sad, moram ovo, Impe, jel me seriješ ti? Što? 3 steka enchantovanih jabuka, burazer. Ja? Pa šta je ovo, Roki? Pa ne, neću ništa drugo da ti kažem, nego odmah jedje. Bolje odmah jedje. Odmah sad, ma sad je pojedi. Misliš? Bolje ti je, vjerujem. Slušaj, ja sam uzeo ove stvari, zašto su ove stvari? Pretpostavljam da nešto moramo da pravimo. Dođi ovamo da ti Impadin brat pokaže gdje ćeš to da postaviš. Ovo je taj tron ili totem. Gdje ćemo mi to da odradimo? Nije tron, nego tronim. Znači ovako, da vidimo, ja, ljudi moji, iskreno nikad ranije ovo nisam radio, ali evo za sve postoji prvi put. Impe, šta sad? Nederek. Ima problem, Impe. Nemaš nederek, jel? Nemam nedereka, konju ona jedan. Čekaj, ostavio si ga sigurno ovamo. Pa nema ga tamo, međete, halo? Jes našao, majmune, jes našao? Evo vidiš da ja sam, vidiš da ga nosim konjima. Pa Jesse ga našao, nije bio u buretu, nije 100%. Dole u onoj kući bio konjino jedna, evo ovdje ga stavljamo. A ove i torčevi ne idu tako, nego tako konjino. Aha, dobro, znao sam, ako nije nako, onda jest tako. Šta da uradim? Zapali tu gore. Dobro, bježim ja. Gdje ćeš? Bježim ja nasigurno, Impe. Ama vraćaj se. Odom se ja sakrit, ajde im padine, vratimo. Konju jedan, da ja jedim još jednu jabuku, jedi ti bolje. Pojed, evo ja sam pojeo jebajga, znači moramo mu staviti da mi je bliži. Ovamo, gledaj da vidimo kako će se stvoriti ovaj tvoj. Eto, gledam. Ma šta gledaš, viriš, ne gledaš? Pa virim, ali na F5 gledam, ajde majmune. 3, 4, ljudi moji, lajkujte video. 4, sad. Nije, promašao sam. Šta znam, promašao, nemoj zajebavati. 3, 4, sad. Evo ga, Šone. Vidi ga gore, je strašan, šta je ovo, Šone. Ovo je moj prvi susret sa Herobrinom u Minecraftu. Mi ćemo da izginemo, Meni zalaga server, buraz. Šone. Gdje je budalo? Ne vidim ga, sad blindness me pomato, Šone. Pasle, Impe, leđe. Aj, ko su ovi, Šone, šta je ovo što radne, brate? Ljudi moji, ja samo nadam da vama ovaj Minecraft nije preglasan. Čekaj, Impe, da samo smanji Minecraft, burazer. Ajde, požuri. Impe, evo ga, buraz, udaraj ga. Evo sam smanjio. Udaraj ga, smanjio sam, ubij ga, buraz. Godino jedna. Uj, uj, ne. Brat moj, što je najbolje stavljati sve neke zidove, Šone, da se mi ne možemo pomjerati. To ti kažem, buraz, pas leđa. Vidim. Leđa bio direktno iza tebe, pazi, Impe. Au, Impe, pazi, zombi! Jao, Impe! Udario sam ga, Šone, udario sam ga! Jedi jabuku, Impe! Ajde, Impe, ubij ga, rokni ga! Ljudi moji, halo, da li ste vi ikada vidjeli opasnijih Herobrina u Minecraftu? Pa sad je meni sve jasno, burazeru, halo, Impe! Ti, brate, ovo je... I ti kažeš, je li isti ikona? Ma kako je isti, brate? Slušaj, imam ideju jednu. Da ga možda probamo da prevarimo, da se ukopamo nekako u zemlju, da pobjegnemo, burazeru. Dođu vam, prati me ova. Dođu u kuću. Dobro je, gdje je kuća? Dobro, ulazi. Oj, ne mogu. Impe, požuri. Čekaj. Iskopaj, oj. Joj, zajebao sam se, Impe. Postav tu blok, pas. Joj, Impe, što mi? Točka da ih roknem, evo blokova, evo blokova. Postavi blok, majmune. Evo, eto, ajde. Pazi, uđi. Oj, E, jebi ga, Impe, jebi ga. Previše si neozbiljan, mećete jedan. Jebi ga, konjino jedan. O, ljudi moji, govno umrlo u meni, znači nismo mu još skinuli ni pola helta, Impe, Gdje je konja, ja ga i ne vidim. Dođi bra. Jao, pa taman, Impe, teleportovo je se, pazi. Teleportovo se, ubiću se, umreću. Šta je uradio, majmune? Teleportovo se, šuti. Aha, dobro, to su neke nove riječi, vidiš ti kako se on teleportovo. Konju, nemoj mene! Pa izvin, to je on kriv, Impe, teleportovo od tebe do mene, razumiješ? Bogar, a lažeš, šta ne? U to sti, ja počeo i tebe da udaram, Impe, čije? Čije je buran? Aha, eno ga. Ne znam, pazi, spusti glavu ovako dole, slušaj, kad pucaju, samo glavu spusti dole. Gdje je budala? Što da spušti? Impe, ovaj mu napad najviše skida helta. Samo jedi, brate moj, samo jedi. Čekaj, imaju zombi i tu. Ooo, Impe! Ooj, Impe! Dobro smo mu skinuli, brate moj, dobro. Šuti, pazi. I vider skelet, oni su tu neki porazili. Lažeš i vider skelet. Ajoj, ljudi moji, pogledajte vi šta je uradio od ovog sela. Pazi, Impe. Šone, ne vidim ništa, Šone. Ne, čekaj, Impe, čekaj da ovo gubijem. Ma šta čekaj, nemoj ništa čekaj. Moram ga ubiti ovog videra, dođi vam. Oj, brate moj. Impe. Ne može, ja njega udarim džab, on se teleprontuje. Pa znam, šta ti je bolan, šta pričaš, znaš ti priča kako treba, Impe, nemoj me gađat, majmune jedan. Ovo, poginuću. O, ljudi moji, govno umrlo u meni. Ljudi, ako ovaj video ne zaslužuje like, slušajte, onda ja stvarno ne znam šta zaslužuje. Gdje, eno ga, Impe. Ovo je vider skelet, ona jest jak, brat moj. Pa znam, zato ti govorim, pazi, glava dole, dobro je, sigurni smo. To je to, ubi ga. Pa gdje, ne vidim ga, jebote. Blindness imam, konjno jedna. O, Impe, on se zapravo pretvori u vider skelet, ona poraza. Lažeš. Pa halo, ljudi, jeste skontali? Ne, nisam skontao. Impe, ništa mu helta ne skidamo, ne. Ma nijamo ne skidamo, aj. Fak, svaki napad mu je sad sve brži, jeste skontao ti to? Ma ja šta sam ne skonto, vidi ne možeš ga sad ništa, bukvalno sam se teleportuje, gledaj. Ljudi moji, ovo je nemoguće, gdje je? Pošto je ovaj. Pa to je vidar, burazar. Polako, ooo. Pa ti kažeš on postane taj, eno ga. Pa to, postane, čekaj, ajde. Sad ga, aj da mi ga je mačem udar, Vidiš ti kako se on zaštitio zbog barijere, oj Impe leća. Ubiće me. Jaba, evo ga, to udario sam ga. Ooo, da nemam ovih jabuka, ljudi moji, znači ja definitivno ne znam kako mi ovo mogli da riješimo. Čekaj, eno ga. Šta je, majmune? Ja mislim da smo ga skoro ubili. Šuti, ne znam da li je skoro ili nije, samo šutim te. Polako. Jao, Impe, polako, Roki. Evo ga, a nije ovo zombi, jaaj. Čekaj, o Impe. O, je strašan, govno umrlo men. Gađaj ga. Kakav je ružan čovječe ko konj. Gađaj ga, Impe. Evo, gađam. Ja vam bukvalno ne mogu ništa, Impe. Oj, ajde Impe, Roki. Ja vam ne mogu ništa, buraz moj. Oj, ne mogu ni ja, ne mogu ni ja. Poginuću! Jedi. Ako ste, izvin. Polako, nemoj mene udarat, molim te, ko vrata te molim. Impadne, ovo je prosto neizvodljivo. A kako izvodljivo, čovječ, ne mogu njega da udaram od ovi zombi ekipe. Ja tebi kažem, neizvodljivo, majmune jedan. Ma znam. Ovo što je skoro umro. Gdje, ne vidim ga jebote on. Ne vidim ga, Jesse, ne krij se. Vider, Pas. Pazi Šone. Ajoj. Poginućeš. Ajoj, neću, ne boj se. Pola... I jao, opet creeperi, dobro je, sigurni smo. Sad si naš. Pogodio sam ga. Znaš šta me interesuje, buraz? Šta? Kad ga ubijemo, šta će desiti? O, i mene živo interesuje, buraz. Sam da mi ubijemo ovog video skeletona. Ljudi, pišite mi u komentarima šta mislite, znači da li ćemo ga uspjeti ubiti, ja mislim da hoćemo zbog ovih jabuka, ali da nemamo jabuka, šta je? Još jedan hit je! Šuti, tu je, pusti mene, jao ne Impe! Šta je? Oj, šuda, sad nisam joj čije. Ubiti njega, ja ću video skeleton, hajde! Pogodi ga što ne! Mislim da sam ga ubio, nisam još, čekaj. Nisi ga ubio konjima, hajde sad. Čekaj, polako, čekaj. Evo ga, tu je. Bravo! Šta ja reći? O, Impe. Šta je to? O, Impe mača. Impe mača. Ljudi. Vas da vidim. Koliko odskidam? Vas da vidim. Ne skidaš mi ništa. Smite. Impe, jesi li vidio mača, buraz moj? Ma jesam, brat moj, smite x, znaš šta to znači, ali za mobove, ne za nas. Pa ja buraz, pa dobro, dobro, ne vezi, sve u svemu da je Sharpness bio, bilo bi dosta teži, ali ni ovako nije bilo jednostavno. Ljudi moji, ja skoro, ja ništa opasnije nisam vidio u Minecraftu, e sad im padne. Šta ti misliš, šta bi mi mogli da uradimo, buraz? Šta da uradimo, da zapalimo taj mač konjno jedno, da više ne postoji. Misliš? Ma ja šta nego, bacaj ga doli. Ajde, buraz moj, ovako. Tri. E, čekaj, imam neku zombi glavu. Šta bi im? Ne može se zapaliti. Impe, Impe. What the fuck, ne može se zapaliti. Impe, ja zapalio flint and steel. What the fuck, ne može se zapaliti mač. Ljudi moji, mene je još veća jeza obuzela. Pogledaj ti impadine, brate moj, šta je ovaj međed uradio sa ovog sela. A, uništio je totalno selo, znači selo više ne postoji. Jel moguće ovo, sam nek mi neko objasni, ljudi moji, šta je se ovdje dogodilo. Znači koliko li je puta samo creeper puko, buraz. Koliko li je puta se vidio skeleton sponu? Zombi? Ne znam šta ti kažem, bitno je da smo mi njega ubili. Ako ljudi žele da mi njega ovako malo na live-ovima pokušamo ubiti, nek pišu u komentare. Tako je ljudi moji, obavezno. Tako je, obavezno dođite na live i pišite nam dole u komentarima da li želite možda ovo da gledate na onom live-u. I to je to, ja mislim im padne da je ovo sasvim dovoljno za jedan prebrutalan video. Uglavnom ljudi moji, mi ćemo ovdje sada stanemo. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali. Ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i posjetite brata Impeta. Veliki pozdrav Šonta, vidimo se i čujemo uskoro. Boj!